Okus je savršen, nešto zaista posebno, a ipak zdravije. Jedva čekam da probate jer ćete se oduševiti okusom. Znate da ja to ne bih govorio tek tako. U ovom receptu sam koristio kukuruzno i pirovo brašno. Pečene pizzarolice se mogu i zamrznuti, te koristiti u narednih mjesec dana. Otopiti i dobro zapeći u pečnici ili mikrovalnu. Pa krenimo s receptom. Koristiti ukupno 450 grama brašna. Ja sam stavio pola kukuruzno, a pola pirovo brašno, znači 2 puta 225 grama. Taj omjer i kombinacija okusa je isprobano savršena. 12 grama soli, standardni paketić praška za pecivo. U brašno dodati 2 žumanjka, a bjelanjke sačuvati za kasnije za nadjev. 200 grama kiselog vrhnja, 125 grama hladnog maslaca iz hladnjaka. Spremiti pokriveno u hladnjak 15-20 minuta. U bjelanjke dodati 300 grama bilo kojeg sira, kojeg bi inače koristili za picu. 70 grama mliječnog namaza, to je standardno najmanje pakiranje bilo kojeg proizvođača. Pola male žličice origana. Opcionalno i po želji, znači može i bez, za vege naravno, sitno nasjeckati šunkericu, odnosno šunku za picu. Debljina je samo nekoliko milimetara. Od viška umjesiti lopticu tijesta i spremiti u hladnjak za kasnije. Stavite dosta nadjeva, zbog bjelanjka neće iscuriti, budite bez brige. Slagati na lim obložen papirom za pečenje, a sa ostatkom tijesta ponoviti postupak. Premazati razmućenim jajetom i posipati sezamom ili nekim drugim sjemenkama. Peći na 200 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem 18 do 20 minuta. Ako ćete peći sa ventilatorom na vrući zrak, peći 4 do 5 minuta kraće, na istoj temperaturi. Moram ponoviti da je okus zaista odličan i da je recept vrijedan to malo truda i vremena provedenog u kuhinji. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji možda nisu stali u video, ali i preporuke za razne vrste pizza, kalcone, ispod peke, brzih pizza, brzih toplih sendviča, brzog tijesta, bucki, odnosno debeljuca i tko zna kojih sve neizvedenica koje bi volio da probate.